Dobar dan. Sve vas lijepo pozdravljam na početku 7. sjednice Vlade Republike Hrvatske. Predlažem da usvojimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da smo prihvatili dnevni red kako je bio predložen. Prva točka dnevnog reda danas su smjernice za izradu državnog proračuna Republike Hrvatske za 2017. i projekcija za 2018. i 2019. Ove smjernice daju okvir za ekonomsku i fiskalnu politiku za sljedeće 3 godine, čiji su temeljni ciljevi definirani u programu rada vlade, te predstavljaju procjenu prihoda i određuju limite rashodne strane državnog proračuna. Procjena gospodarskog rasta od 3,2% u 2017. godini, u koju su ukalkulirani učinci porezne reforme, u prvoj godini je temelj za planiranje proračuna 2017. Kada je riječ o prihodnoj strani proračuna, ona je određena očekivanim rastom gospodarskih aktivnosti, te uzima u obzir provedbu porezne reforme, a govorimo o iznosu od 119,6 milijardi kuna u 2017. godini. Na rashodnoj strani naglasak će i dalje biti na očuvanju fiskalne održivosti uz istodobno poticanje gospodarskog rasta. Želim naglasiti kako je fokus stavljen na provedbu socijalne i demografske politike, te na sustav nacionalne i domovinske sigurnosti, kao i na prava hrvatskih branitelja. Kako sam spomenuo prošli tjedan na sigurnosnoj konferenciji, Ministarstvo obrane može očekivati povećanje proračuna nakon 6 godina kontinuiranog smanjenja, te će iznositi 1,23 bruto domaćeg proizvoda. Isto tako, za nove mjere demografske politike predviđaju se dodatna sredstva, a povećanja su osigurana za aktivnosti novoosnovanog Ministarstva državne imovine, kao i za središnje urede za šport i za razvoj digitalnog društva. U ovom kontekstu čestitam našim tenisačima na jučerašnjem finalu Davis Cupa. Kao što smo najavili, osigurana su sredstva za kompenzaciju jedinicama lokalne i područne samouprave u iznosu od 1,3 milijardu kuna. Mislim da je to važna poruka svima koji planiraju izraditi proračune na lokalnoj i županijskoj razini za 2017. godinu. Sveukupna fiskalna kretanja, kako na prihodnoj, tako i na rashodnoj strani proračuna, rezultirat će manjkom proračuna opće države od 1,6% BDP-a u 2017. godini, što je dodatna potvrda pozitivnog trenda iz 2016. godine. Ono što nas dodatno ohrabruje u našim nastojanjima je i činjenica da je Europska komisija korigirala projekcije manjka proračuna opće države na 1,8% u 2017. te time prepoznala napore koje Hrvatska ulaže u konsolidaciju javnih financija. Ujedno očekujemo ispunjavanje preporuke Vijeća Europske unije vezano uz rješavanje pitanja prekomjernog proračunskog manjka. Sve to da će pouzdan signal investitorima da Hrvatska nastavlja voditi održivu i uravnoteženu ekonomsku i fiskalnu politiku. Time će se osigurati smanjivanje tereta duga i povratak kreditnog rejtinga na razinu investicijskog. Trajni i stabilni rast, stvaranje novih i kvalitetnih radnih mjesta, demografska obnova te društvena pravednost i solidarnost bit će vidljivi u državnom proračunu za sljedeću godinu. Zahvaljujem ovom prigodom ministru financija, njegovim suradnicima, kao i svim ministrima i vašim resorima koji su radili na pripremi ovih smjernica za izradu proračuna za 2017. godinu, te bih molio ministra financija kolegu Marića da dodatno predstavi ovu točku dnevnog reda. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, poštovani potpredsjednici, uvažene dame i gospodo, kolege ministrice i ministri. Dakle, nastavno na uvodno izlaganje predsjednika vlade, nekoliko podataka i s moje strane vezano za predstavljanje smjernice za izradu proračuna. Dakle, makroekonomska kretanja kao prvi dio ovog dokumenta i općenito možemo reći kao temelj planiranja proračuna za 2017. godinu i projekcije 2018. i 2019. Rađene su naravno uzevši u obzir tekuća makroekonomska kretanja,
Svjedoci smo i svima nama manje više dobro poznate brojke 2016. Ali dozvolite da ponovim, dakle u prva dva tromjeseća imamo gospodarski rast oko 2,7%, u iščekivanju smo objave za treće tromjeseće. U isto vrijeme imamo dobre pokazatelje kako rasta industrijske proizvodnje, trgovine na malo, tako i nakon dugo vremena građevinarstva. Uz već možemo reći tako uobičajeno dobre pokazatelje, fizičke indikatore u turizmu, prije svega noćenja i dolazaka turista. Projekciju ste čuli od predsjednika vlade, dakle sljedeće godine idemo sa projekcijom rasta od 3,2%, s tim ako gledamo u pojedine komponentne rashode strane BDP-a. Dakle, najveći doprinos i pozitivni doprinos dolazi od domaće potražnje u ukupnom iznosu od 3,7, dok je doprinos neto izvoza, odnosno inozemne potražnje, negativan od 0,6%. Individualno gledano, mi za iduću godinu projiciramo porast potrošnje kućanstava, dakle osobnu potrošnju od 3,6, investicije od 6,8, izvoz roba i usluga 4,6, a uvoz roba i usluga 6,2. Zadnja kategorija je naravno državna potrošnja, ona je u porastu projiciranom od 1,1%, a u skladu između ostalog i sa proračunom koji ćemo u skoro vrijeme sastaviti i prezentirati. Što se tiče prihodne strane proračuna, čuli ste ukupnu brojku, ona iznosi 119,6 milijardi kuna za 2017. i ona u sebi u obzir uzima makroekonomske projekcije koje sam spomenuo, ali isto tako uzima naravno u obzir i efekte porezne reforme, koja je evo i danas između ostalog tema na dnevnom redu naše sjednice vlade i koja bi idućih dana trebala biti u drugom čitanju u Hrvatskom saboru i očekujemo sa početkom implementacije 1.1.2017. Dakle, ta porezna reforma je imala naravno svoje određene učinke i na stranu rasta bruto domaćeg proizvoda. Naša projekcija je za iduću godinu negdje u rangu između 0,3 do 0,5%, ali ne samo za jednu godinu, to smo i kod samog predstavljanja, pa dozvolite da sada ponovim da poreznu reformu gledamo kao nešto što povećava i dugoročnu potencijalnu stopu hrvatskog gospodarstva. S druge strane, uzeti su u obzir kod planiranja prihodne strane proračuna i ostvarenja do sada. Dakle, imamo gotovo punih 11 mjeseci. Dakle, vidjeli smo trendove po pojedinim poreznim oblicima i temeljem toga napravili procjene i projekcije. Ovih 119,6 milijardi kuna je porast u odnosu na zadnji rebalans koji bi sutra, nadamo se, trebao biti izglasan u Hrvatskom saboru od 2,8%. S tim da treba reći da su prihodi od poreza planirani u iznosu od 72,8 milijardi kuna. Naravno, opet ponavljam da upravo u tom dijelu je najveći efekt porezne izmjene i porezne reforme, pa onda možemo gledati po pojedinim oblicima, bilo da se radi o porezu na dodanu vrijednost, porezu na dobit ili porezu na dohodak. Ukupni efekti mislim da su svima itekako dobro znani za prvu godinu. Doprinose smo planirali za iduću godinu na iznosu od 23,1 milijardu kuna. Pomoći, to je ono što smo si i zacrtali i općenito stavili kao smjer kojim ćemo raditi ne samo proračun, nego općenito kao integralni dio našeg programa, a to je korištenje europskih sredstava. Dakle, prema ovoj projekciji one su na iznosu 9,7 milijardi kuna ukupne pomoći, od kojih je najveći dio naravno europska sredstva. Što se tiče rashodne strane proračuna, također ste čuli, dakle i dalje se držimo istih principa i načela koje smo govorili od samog početka, to je racionalno, pravedno, efikasno korištenje proračunskih sredstava, a u isto vrijeme naravno u skladu sa mogućnostima i općenito proračunskim mogućnostima, naravno poticanje kako gospodarskog rasta, tako i socijalne pravednosti. Ukupni rashodi državnog proračuna planirani su ili projicirani su u iznosu od 126,5 milijardi kuna, što je 4,7 milijardi kuna više u odnosu na, opet ponavljam, upravo u saborskoj proceduri podnešeni rebalans proračuna za 2016. S tim da treba napomenuti da su rashodi koji se financiraju iz općih prihoda i primitaka, doprinose i namjenskih primitaka, povećavaju za 3,8 milijardi kuna, dok oni koji se povećavaju zbog naravno bolje i učinkovitije korištenja europskih sredstava, ali ponavljam, to su deficit neutralni rashodi, idu gore za nekakvih 938 milijuna kuna. Od ovih 3,8 milijardi kuna
Predsjednik Vlade malo prije spomenuo neke od najznačajnijih, dozvolite da kažem i ove ostale. Dakle, uz spomenuti, mislim da to treba očito stalno ponavljati jer još uvijek nemamo puno povjerenje jedni u druge, odnosno mislim lokalna samouprava u ovu Vladu. Dakle, 1.325.000.000 kuna je u proračunu za takozvanu kompenzaciju, nazovimo je tako, sredstava jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave zbog izmjena zakonskih propisa vezano uz porez na dohodak. Mirovine i mirovinska primanja, prije svega uslijed indeksacije, ali naravno i predviđenog prirodnog tijeka novih umirovljenika, projiciraju se u iznosu od 697.000.000 kuna više. Povećanje izdvajanja za rashode za zaposlene oko 400.000.000 kuna, podmirenje dugovanja iz prethodnih godina temeljem zakona i pravomoćnih sudskih presuda u iznosu 388.000.000 kuna, primjenu koncepta učinkovite domovinske i nacionalne sigurnosti u iznosu 348.000.000 kuna, kamate 269.000.000 kuna, nove mjere demografske politike u iznosu od 158.000.000 kuna, te naravno kod naših hrvatskih branitelja povećanje proračuna za 150.000.000 kuna, a u to se niti ne računaju određene stavke koje će biti naknadno između ostalog i prenešene sa razdjela Ministarstva demografije, socijalne politike i mladih, odnosno sa razdjela Ministarstva znanosti i obrazovanja. I još naravno ulaganja u Klinički bolnički centar Rijeka u iznosu od 110.000.000 kuna. Kada zbrojimo i oduzmemo, kako to obično volimo reći, dakle, ovo sve što ste čuli, dakle, projekcija i prijedlog proračuna za 2017. bi bila na razini državnog proračuna deficit od 6,8 milijardi kuna ili 1,9% bruto domaćeg proizvoda. Kada se tome dodaju izvanproračunski korisnici, odnosno konsolidirana lokalna država, mislim da i sa proračunom 2017. dajemo vrlo jasnu poruku, dakle, konsolidacije daljnje javnih financija i smanjivanje čak i u odnosu na ovako jako dobru 2016. godinu, smanjivanje proračuna, odnosno deficita konsolidirane opće države na razinu od 1,6% bruto domaćeg proizvoda ili u nominalnom iznosu to je negdje 5,6 milijardi kuna. To je dakle jedan od tri ključna integralna temelja za daljnje smanjivanje udjela javnog duga u BDP-u uz gospodarski rast i jaču aktivaciju državne imovine. Ja ću ovdje samo se nadovezati na riječi predsjednika Vlade koji je također istaknuo naravno naša očekivanja po pitanju izlaska iz procedure prekomjernog deficita. Do kraja godine možemo očekivati da ćemo po prvi puta smanjiti udio našeg javnog duga u BDP-u sa razine od 86,7 koja je bila krajem prošle godine na razine unutar 85% bruto domaćeg proizvoda. Ta razina zajedno sa ovim projiciranim deficitom za iduću godinu sigurno je jaka poruka o daljnjim trendovima i općenito našim nastojima, ne samo da konsolidiramo javne financije, nego da ih u potpunosti stavimo na održive razine. Evo, ja se zahvaljujem. Zahvaljujem ministru financija kolegi Mariću. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za riječ? Kolega Krstičević, izvolite. Poštovani gospodine predsjedniče, potpredsjednici, kolegice i kolege ministri i ministrice, javio sam se za riječ jer želim zahvaliti vama, predsjedniče, ministru financija i svim kolegicama i kolegama. Zadovoljan sam što je naša Vlada prepoznala da je ulaganje u obrambeni resor, u sustav nacionalne domovinske sigurnosti, ulaganje u našu sigurnost, u vlastiti prosperitet. Obrambeni proračun u posljednjih 5 godina se smanjivao iz godine u godinu i za razdoblje od 2011. do 2016. iznos smanjenja bio je veći od 1 milijardu kuna. Smjernice, odnosno limiti, koji su danas pred nama i takav novi financijski plan Ministarstva obrane za 2017. godinu, koji će proizići iz njih, doprinijeće jačanju obrambenih sposobnosti naše države, razvoju sustava nacionalne i domovinske sigurnosti. Navedena sredstva osigurat će poboljšanje uvjeta života i rada naših vojnika u vojarnama, dočasnika i časnika, kao njihova materijalna prava primjerena pozivu. Pridoneće razvijanju sposobnosti potrebnih za obavljanje zadaća u operacijama, vježbama i obuci, te potpori civilnim institucijama i stanovništvu u Republici Hrvatskoj. Stoga, kao ministar obrane, ističem da će naše oružane snage moći odgovoriti na realne procjene prijetnji, rizika, misija i zadaća, te na preuzete obaveze u međunarodnim okvirima. Hvala vam još jednom.
Hvala lijepa potpredsjedniku Vlade i ministru obrane. Da li ima još komentara? Ukoliko nema, predlažem da glasujemo o smjernicama i projekcijama. Tko je za? Zahvaljujem. Konstatiram da je Vlada usvojila smjernice za izradu državnog proračuna Republike Hrvatske te projekcija za 2018. i 2019. Pod drugom točkom dnevnog reda nalaze se prijedlozi vezani uz provedbu porezne reforme. Kao što je dobro poznato hrvatskoj javnosti, porezna je reforma jedna od ključnih reformi Vlade Republike Hrvatske, a o tome govori i dinamika i intenzitet rada na ukupno 16 prijedloga zakona koje ćemo danas nakon sjednice Vlade uputiti u drugo čitanje u Hrvatski sabor. Želim još jednom kazati da je riječ o cjelovitoj poreznoj reformi koja obuhvaća sve segmente poreznog sustava, te u tom pogledu predstavlja svojevrsni novitet u radu i Vlade i Hrvatskoga sabora. Hrvatska je bila jedna od europskih zemalja gdje je postojao svojevrsni dojam porezne nesigurnosti među poduzetnicima, a na taj način se reflektirao i među potencijalnim ulagačima u Hrvatsku. Stoga je osnovni cilj ove porezne reforme i veća jednostavnost i prohodnost i sigurnost poreznog sustava, rasterećenje građana i poduzetnika, stvaranje stabilnog i konkurentnog poreznog sustava koji će ukloniti glavne prepreke za razvoj hrvatskog gospodarstva. Pri tome je Vlada vodila računa i o održivosti javnih financija, te nije zaboravila niti socijalnu komponentu društva. U provođenju reforme nastojimo biti što učinkovitiji, no svjesni važnosti i dosega ove reforme, sve porezne zakone uputili smo namjerno u dva čitanja u Hrvatski sabor. Rasprava u prvom čitanju u Hrvatskom saboru pokazala se vrlo korisnom i sadržajnom, te je rezultirala i kvalitetnim sugestijama i poboljšanjem tekstova prijedloga zakona, osobito u nomotehničkom pogledu. Naglasit ću samo nekoliko izmjena koje danas imamo na dnevnom redu u odnosu na prvo čitanje. Glede prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dodanu vrijednost, ovdje se radi o terminološkim usklađenjima i jasnijem propisivanju određenih usluga i dobara za koje se mijenja stopa oporezivanja. Primjerice, kada je riječ o stočnoj hrani, sada se u skladu s važećim propisima određuje da se radi o hrani za životinje osim za kućne ljubimce. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dobit. Ovdje želim istaknuti kako smo nakon održane sjednice Vlade u Vukovaru prije nekoliko dana odlučili u cijelosti zadržati olakšice za grad Vukovar. Kad je riječ o prijedlogu zakona o porezu na dohodak slijedom rasprave u Hrvatskom saboru, priznaje se uvećani osobni odbitak od 3750 kuna za osobe koje primaju osobnu invalidninu. Cenzus za limit uzdržavanog člana povećava se s 12.500 na iznos od 15.000 kuna, s tim da u cenzus ne ulaze darovanja u novcu i dobrima. Te ono što je posebno važno u kontekstu naše politike usmjerenje na poticanje demografije, u cenzus uzdržavanog člana neće ulaziti zajamčena rodiljna i porodiljna naknada. Kad je riječ o prijedlogu zakona o porezu na promet nekretnina, želio bih najaviti da će Vlada kroz modele subvencioniranja rata kredita pomoći mladima pri kupnji prve nekretnine, neovisno o tome radi li se o novoj ili rabljenoj nekretnini, o čemu je već u javnosti govorio ministar Kuščević. Na kraju želim spomenuti i prijedlog zakona o poreznoj upravi. U okviru porezne uprave postojaće i samostalni sektor za financijske istrage, dakle dosadašnji samostalni sektor za otkrivanje poreznih prijevara, s punim ovlastima za otkrivanja i suzbijanja svih oblika poreznih prijevara, utaje poreza, poreznih kaznenih djela, utvrđivanja imovine značajne vrijednosti koja je stečena na nezakonit način, svih oblika izbjegavanja plaćanja poreza, doprinosa i drugih javnih davanja, te drugih s time povezanih kaznenih djela, u suradnji, naravno, sa drugim tijelima kaznenog progona koji postoje u institucijama Hrvatske države. Na ovaj način mislim da smo spremni kao Vlada za drugo čitanje u Hrvatskom saboru. Zamolit ću sada ministra financija da dodatno pojasni još određene aspekte svih ovih prijedloga zakona, naravno na objedinjen način, i potom slijedi rasprava
odnosno drugo čitanje u Hrvatskom saboru. Kolega Marić, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa evo, ja ću zapravo samo kratko, vi ste većinu tih uskladbi spomenuli. Kao što ste dobro rekli, dakle, ja sam također vrlo zadovoljan što smo uspjeli ovaj cijeli paket porezne reforme ići kroz dva čitanja. Mislim da je rasprava u prvom čitanju, a i općenito o komentari kako smo na razini tijela državne uprave, a i općenito šire javnosti, dobili određene sugestije, prijedloge, naravno one koji ne utječu i ne ugrožavaju cjelovitost porezne reforme, a u nekim elementima bolje preciziraju i unapređuju same zakone, od same tehničke i nomotehničke prirode do nekih stvari koje su također važne. Evo, vi ste spomenuli recimo kod sustava PDV-a uz definiciju kako smo originalno nazvali stočne hrane, odnosno hrane za životinje, osim hrane za kućne ljubimce, precizira se i odredba o uslugama doktora na terenu. Moram ovdje isto tako reći, baš kod sustava PDV-a, kao i kod nekih drugih korekcija, jednostavno neke od komentara koje smo dobili nismo mogli usvojiti niti iz razloga što europske direktive u ovom trenutku tako nešto ne predviđaju. Pa recimo, između ostalog, za e-knjige ne možemo prema direktivama uopće niti primjenjivati sniženu stopu. Isto tako je recimo za dječje pelene. Bilo je određenih komentara da bismo i na tom dijelu uz one dječje sjedalice išli, međutim direktive kao takve to ne predviđaju. U sustavu poreza na dobit, dakle zakon o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dobit, u spomenutu korekciju vezano za grad Vukovar, u zakonu je dopunjeno, dakle ništa se značajno nije mijenja, odnosno jednostavno izričaj je jasnije napisan, da će dužnik dobiti izjavu da nema duga. Dakle, govorimo o otpisu potraživanja, dakle o onim takozvanim lošim kreditima, dakle to smo i nekoliko puta napominjali, dakle govorimo o jednokratnom i konačnom otpisu, a na ovaj način praktički još samo kažemo evo, da će dužnik dobiti i tu izjavu i da onda ima tu garanciju da više nije pod nikakvim dugom prema kreditnoj instituciji. Što se tiče, vi se sjećate da smo rekli da se uvodi mogućnost sklapanja prethodnih sporazuma o transfernim cijenama, sada se isto tako omogućava i za kamate između povezanih društava. Što se tiče zakona o porezu na dohodak, mislim da ste tu sve spomenuto. Da, naravno, mogu samo napomenuti još jedan put, dakle, da je kod ove kategorije konačnog dohotka jasno precizirano da je navedeno pravilo radi jednostavnosti, ali naravno ako netko želi osobni odbitak koristiti, mora voditi poslovne knjige. Dakle, obveznik bira ovdje između jednostavnosti, odnosno utvrđivanja samog dohotka. Evo, ponovit ću i još jedan put, jer saborska rasprava mi to daje na neki način za razlog, da neprestano ponavljamo da će se naravno ove sve korekcije u smislu proračuna gradova, općina i županija kompenzirati iz državnog proračuna, i to ću ponoviti još jedan put. Dakle, 2017. godina, to smo odmah rekli da govorimo o jednom prijelaznom rješenju koje će ići izravno iz državnog proračuna, a da ćemo u sljedećih 6 mjeseci izraditi novi zakon o financiranju jedinica lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, i naravno stvoriti u suradnji sa udrugom gradova, općina i županija trajno i održivo rješenje u tom smislu. Što se tiče poreza na nekretnine, dakle, propisana je mogućnost da se oslobađaju od plaćanja poreza na nekretnine oni gospodarstvenici koji su danas oslobođeni plaćanja komunalne naknade na određen rok radi ulaganja u komunalnu infrastrukturu. Dakle, ono što smo i sami rekli, ali smo na ovaj način malo još jasnije, da tako kažem, precizirali. I to je, evo, manje više sve. Hvala. Zahvaljujem ministru Mariću. Da li se neko od kolegice i kolega javlja za riječ? Ukoliko to nije slučaj, predlažem da glasujemo o predloženih 16 konačnih prijedloga zakona koji se tiču cjelovite porezne reforme. Tko je za? Zahvaljujem. Vlada je usvojila ovaj paket zakona i uputit će ga u drugo čitanje u Hrvatski sabor. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Riječ je o dva zakonska prijedloga. Prvi je nacrt prijedloga zakona o mjerama za smanjenje troškova postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina s nacrtom konačnog prijedloga zakona. Temeljni ciljevi koji se postižu donošenjem ovog zakona su smanjenje troškova i olakšavanje postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina, što dodatno potiče i ubrzava ostvarivanje utvrđenih ciljeva iz digitalne agende EU, pa bih u tom pogledu
molio ministra Butkovića da pojasni ovaj prijedlog zakona. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, gospodo potpredsjednici, kolegice i kolege. Kao što ste rekli, ovim se zakonom u pravni poredak Republike Hrvatske prenosi direktiva 2014/61 EU Europskog parlamenta i vijeća od 15. svibnja 2014. u mjerama za smanjenje troškova postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina, čime se hrvatsko zakonodavstvo usklađuje s pravnom stečevinom EU u području elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina, kako bi se uklonile prepreke postavljanju tih mreža koje se ponajprije odnose na velike troškove građevinskih radova, na neučinkovito i nedostatno korištenje postojeće infrastrukture koja u prvom redu nije namijenjena postavljanju elektroničkih komunikacijskih mreža, na nepostojanje jedinstvene baze podataka o postojećoj fizičkoj infrastrukturi, te na nekoordiniranost prigodom izvođenja građevinskih radova za postavljanje elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina. Navedene prepreke najviše pokazuju operatore javnih komunikacijskih mreža te pravne ili fizičke osobe koje daju na korištenje fizičku infrastrukturu namijenjenu pružanju usluga, proizvodnje, prijenosa ili distribucije plina, električne i toplinske energije, vode i otpadnih voda, kao i upravitelje fizičke infrastrukture namijenjene odvijanju željezničkog, cestovnog, riječnog, pomorskog i zračnog prometa, takozvane mrežne operatore. Donošenjem ovog zakona postiže se temeljni cilj smanjenje troškova i olakšavanje postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina, što dodatno potiče i ubrzava ostvarivanje utvrđenih ciljeva iz digitalne agende za Europu. Također se postižu i posebni ciljevi, zajedničko korištenje postojeće fizičke infrastrukture mrežnih operatora, što će znatno smanjiti potrebu za izvođenjem građevinskih radova, smanjenje nepotrebnog umnažanja građevinskih radova, povezanih troškova i utjecaja na okoliš, povećanje transparentnosti podataka, povećanje konkurentnosti i kvalitete pruženih usluga na tržištu elektroničkih komunikacija, te ostvarivanje digitalizacije javnog sektora u smanjenje troškova za javnu upravu i pružanje djelotvornih digitalnih usluga građana. Predlaže se donošenje zakona po hitnom postupku, objedinjujući prvo i drugo čitanje, budući da je Europska komisija u obrazloženom mišljenju pozvala Republiku Hrvatsku da poduzme potrebne mjere kako bi u roku od 2 mjeseca od zaprimanja obrazloženog mišljenja, odnosno do 30. studenog 2016. provela nacionalne mjere prijenosa direktive, odnosno donijela predmetni zakon. Fino. Hvala kolega Butković. Da li ima nekih komentara na ovaj prijedlog zakona? Ukoliko nema, predlažem da glasujemo. Tko je za navedeni zakonski prijedlog? Zahvaljujem. Konstatiram da je prijedlog utvrđen. Prelazimo na točku 3b. Riječ je o nacrtu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnoj izmjeri i katastru nekretnina s nacrtom konačnog prijedloga zakona. Ovaj se zakonski prijedlog nastavlja na upravo usvojeni, a njime se uspostavlja jedinstvena informacijska točka, odnosno baza podataka koja se vodi u elektroničkom obliku, koji se pristup osigurava pod razmjernim i transparentnim uvjetima, a to neposredno dovodi do smanjenja troškova postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža i zapreka prilikom izvođenja novih građevinskih radova, te će se općenito postići povećanje učinkovitosti korištenja postojeće fizičke infrastrukture. Molim ministra Kuščevića, ministra graditeljstva i prostornog uređenja, da dodatno obrazloži ovaj prijedlog. Izvolite. Gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, gospodo potpredsjednici, kolegice i kolege ministri. Naime, ovim nacrtom prijedloga zakona, kao što ste i kazali u uvodu, a i nastavno na izlaganje kolege Butkovića, uvode se mjere za smanjenje troškova postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzina, te se prenosi u pravni poredak Republike Hrvatske direktiva 2014/61 EU Europskog parlamenta i vijeća od 15. svibnja 2014. godine o mjerama za smanjenje troškova postavljanja elektroničkih komunikacijskih mreža velikih brzine, a kojima je utvrđena nadležnost Državne geodetske uprave za obavljanje funkcije jedinstvene informacijske točke. Nacrtom prijedloga zakona o izmjenama i dopunama Zakona o državnoj izmjeri i katastru nekretnina propisuje se da je Državna geodetska uprava jedinstvena informacijska točka nadležna za prikupljanje i vođenje baze podataka te stavljanje na raspolaganje podataka o infrastrukturi i obavijestima o tekućim ili planiranim građevinskim radovima, kao i obveza vlasnika, odnosno upravitelja infrastrukture, da Državnoj geodetskoj upravi dostavljaju podatke o infrastrukturi kojom upravljaju ili
čiji su vlasnici, kao i obveza mrežnih operatera da Državnoj geodetskoj upravi dostavljaju obavijesti o tekućim ili planiranim građevinskim radovima. Dostupnost navedenih podataka potrebno je osigurati putem jedinstvene informacijske točke najkasnije do 1. siječnja 2017. godine u skladu sa zahtjevima iz direktive. Ovim zakonom omogućit će se dostupnost podataka i raspolaganje podacima o postojećoj fizičkoj infrastrukturi i obavijestima o tekućim ili planiranim građevinskim radovima, što će imati za posljedicu smanjenje troškova uzrokovanih izravnim i neizravnim štetama prilikom izvođenja radova na fizičkoj infrastrukturi, te će se općenito postići povećanje učinkovitosti korištenja postojeće fizičke infrastrukture i smanjenje troškova i zapreka prilikom izvođenja novih građevinskih radova. U svezi sa naprijed rečenim, predlažem da Hrvatska vlada usvoji ovaj nacrt i uputi ga u daljnju proceduru. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Da li ima neko od kolegice i kolega koji bi želio uzeti riječ po ovoj točci dnevnog reda? Ukoliko nema, predlažem da glasujemo. Tko je za? Zahvaljujem. Ovaj zakonski prijedlog je također utvrđen i uputit ćemo ga u Hrvatski sabor. Ovime smo iscrpili točke dnevnog reda otvorene sjednice vlade koju u ovom trenutku zaključujem. Hvala vam lijepa.